može na pitanje vezano, kada ćemo dovezimo za igrač, na Ognjena Vranjiša, interesuje me vezano za njegovu igru, ali isto tako da kritike od strane navijača i to što je prvi očin u slačunicu bez ostalih igrača, ispraćen opet zviždnicima, kako to možete riješiti u prošlosti? Kao mislim, za mene je odigrao jednu izvanrednu utakmicu. Pa ne znam da li ima neko ovdje da će biti, da se neće samo složiti prema tome sa srcem, sa željom, kvalitetno, prema tome mogu samo da mu čestitam na njegovom ponašanju u igri.